Koliko god izgledala jednostavna jedna vježba učenja psa da hoda uz nogu ili pored noge, ja smatram da je to jedna od najtežih vježba zato što učimo psa da kontroliše svoje nagone i da nas prati. Ako smo svjesni te činjenice da se inteligencija jednog psa u poređenju sa čovjekom kreće između jednogodišnjeg i u najboljem slučaju dvogodišnjeg djeteta, onda smo također svjesni te činjenice da on ne može da kontroliše svoje nagone. Zato se i rade vježbe lijepog šetanja uz nogu. Za početak skrenuo bih pažnju na to da za takvu vježbu je potrebno imati i pravu opremu. Ja uvijek preporučujem jednu ovakvu ogrlicu za pse. Mnogi će reći da je to davilica, ali ja kažem, zar psa neće da davi svaka ogrlica ako on ne zna lijepo da šeta uz nogu i zar svaka ogrlica neće da predstavlja onda njemu davilicu. Ova ogrlica jeste u stvari običan lančić prošiven sa kožom koja štiti psa u slučaju naglog trzaja da lanac kojim slučajem ne bi oštetio psu dlaku ili kožu oko vrata. Zašto je ova ogrlica bitna u toku rada sa psom dok se pas uči lijepom šetanju uz nogu? Samo iz jednog razloga, ne zato što ona davi, nego zato što naglim trzajem ili naglom promjenu smjera ova ogrlica ima specifičan zvuk na koji pas reaguje i vrlo brzo shvati da on mora da prati nas, a ne mi njega. Također je važno napomenuti da tokom rada sa psom na komandi lijepog šetanja uz nogu ne dozvoljavajte svome psu nikakvu vrstu njuškanja, ni istraživanja. Učite ga da vas prati, često ga hvalite u tome, davajte mu nagrade, pa iz tog razloga je možda najbolje ovakve vježbe da radite na betonskoj ili asfaltnoj površini koja psu onemogućava takvu vrstu istraživanja, odnosno pas ima tada smanjene nagone da istražuje teren. U toku treninga sa psima različitih karaktera, različitih pasmina, susrećem se sa raznim problemima dok radim ovakvu vježbu. Od toga da psi neće da se kreću kad im stavite ogrlicu i povodac, pa do toga da previše jako vuku i pokušavaju da nametnu svoj tempo, svoju dinamiku i svoj pravac kretanja. Kada su u pitanju psi koji su preplašeni, koji se boje ogrlice i povodca, njima stavim ogrlicu i povodac i u malom ograđenom prostoru svakodnevno ih pustam po nekoliko sati da se sami kreću sa tim i tako da se prilagođavaju. A kada su u pitanju psi koji su hiperaktivni, mnogo brzi, psi koji jako vuku na povodcu, sa njima odmah krećem u vježbe i tada se služim naglom promjenom smjera i pohvalama kada se pas dobro kreće uz nogu. Današnju vježbu odradit ću sa čehoslovačkim vučnim psom koji je star 7 mjeseci, zove se Has, i sa njim vježbam već 20 dana i on jako dobro prihvaća vježbu. Dok radite ovu vježbu, jako je važno da psu i rukom pokazujete šta se od njega traži, jer oni mnogo bolje od riječi razumiju vaše gestove. Dođi, pored. Za ovu vježbu je dovoljan mali prostor od nekoliko kvadrata, samo je bitna nagla promjena smjera. Pored. Psa uvijek hvalite kada dobro završi komandu. Ja sa Hasom radim već 20 dana i on se ponaša fantastično. Radio sam s njim i sa povodcem i bez povodca, mada svakome preporučujem da ovakvu vježbu sa svojim psom, da bi ona bila stabilna, vježba najmanje 3 mjeseca, dnevno po 10-15 minuta,
da bi onda imali tu mogućnost da pustite psa bez povodca i da imate određenu sigurnost da će on svaki put dobro da odradi vašu vježbu. Uvijek mijenjajte lokacije i učite psa da se ponaša u različitim situacijama, na različitim terenima, sa različitim vanjskim utjecajima, da se ponaša onako kako i od njega zahtijevati. Bravo, Mazi. Dođi, Mazi. Dođi. Pored. Bravo, Mazi. Dođi. Pored. Bravo. Pored. Bravo. Sjedi. Bravo. Daj šapu. Bravo, Mazi. Ajmo mjesto. Bravo. Čekaj. Šapu. Bravo. I dobar pas. Dobar pas. Pozdravljam vas ispred organizacije i udruženja Zaštitu životinja Moj pas i želim vam svu sreću u radu sa vašim psima u nadi da će vam ovi korisni savjeti u mnogome pomoći. Pozdrav od mene i Hasana.